Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji posjetili smo 20. jubilarni sajam gospodarstva u Zaprešiću koji okuplja obrtnike, poduzetnike i ostale gospodarstvenike. Ove godine na sajmu će izlagati veliki broj izlagača, među kojima izlagači iz Republike Slovenije, što sajmu pridodaje međunarodni karakter. Sajam gospodarstva u Zaprešiću ima dugu tradiciju koja se održava s mnogo pažnje i ljubavi. Stoga nije ni čudno da ga veliki broj izlagača iz godine u godinu rado posjećuje. S izlagačima smo provjerili jesu li danas sajmovi više orijentirani na prodaju proizvoda ili na prikupljanje kontakata, te kakva su njihova iskustva s potporama i natječajima. Zaprešić će ponovno na nekoliko dana postati gospodarsko središte. U sklopu 20. gospodarskog sajma posjetiteljima će se tako predstaviti oko 250 izlagača od proizvođača namještaja pa sve do OPG-ova. Na otvaranju sajma uzvišeni gosti kao i domaćini posebno su istaknuli dobru suradnju obrtnika i gospodarstvenika sa čelnicima gradova koja može služiti svima na primjer. Zaista su nam ovakvi sajmovi neizmjerno važni. I neizmjerno nam je važno da zapravo pružimo potporu svim mikro i malim poduzetnicima, našim obrtnicama i obrtnicima i to vrlo svjesno, planski i namjerno činimo. Želim reći samo da je sinergijom grada i obrtnika, grada Zaprešića, došlo do ovog sajma. To je primjer dobre suradnje i treba nastaviti u tom smjeru. Moramo se pohvaliti isto da je suradnja svih gradova na području županije sa samim gradonačelnicima i županom odlična i da je to primjer za suradnju kako bi trebalo biti u cijeloj Hrvatskoj. Suradnja s našim gradom traje od prvih godina sajma, ali dolaskom gospodina Turka na mjesto gradonačelnika pretvorena je u skladnu organizaciju na svim poljima. Stoga njemu dugujemo posebnu zahvalnost. Nama obrtnicima je uvijek bilo teško. Borili smo se s raznim poslovnim teškoćama, krizom, stečajevima, predstečajevima, sada sa nedostatkom radne snage, ali se nadamo da ćemo opstati unatoč svim problemima, obzirom na to da je obrt duboko ukorijenjen u tradiciju naših obitelji. Zaista osjećam nakon ovih 20 godina ovoga sajma jednu sreću i zadovoljstvo da smo nečemu uspjeli, ali istovremeno to je novi poticaj, to je novo promišljanje kako sutra učiniti bolje od danas. Gradonačelnik Zaprešića Željko Turk istaknuo je važnost da se na nove izazove koji su se pojavili jednako spremno i složno odgovori kao i na one prijašnje. Možda i koja rečenica ozbiljnosti trenutka, a svaki je trenutak ozbiljan. Unatrag ponešto godina nezaposlenost, nema posla, teško se živi, odlaze ljudi. Odlaze ljudi i danas, Bogu hvala i Zaprešića, nešto posebno ne, nama broj stanovnika ne opada. Ali ono što je izazov današnjeg trenutka jeste činjenica da uz najmanji broj nezaposlenih na Zavodu zapošljavanja od kad je Hrvatska država ovdje u Zaprešiću, nama danas fali preko 300 do 400 radnika, prije svega proizvodnih zanimanja ovdje u gradu. To su novi izazovi. To su nove izazove za vlasnike, to su nove izazove za radnike, ali i za javnu, lokalnu i centralnu vlast, kako jedno tom sinergijom možemo činiti bolje. Sa izlagačima smo provjerili koja su njihova iskustva sa sajmova, odnosno jesu li sajmovi danas više mjesta stjecanja kontakata ili mjesta gdje se brže i lakše kupcu može plasirati proizvod. Da, ja imam iskustva sa tim sajmom, obično isti ljudi dolaze ovamo, isti ljudi prolaze ovuda, jel? Od nekakvog velikog posla nikad nije bilo riječi, barim što se mene tiče, niti očekivanja. Ali to da tu steknete puno poznanstva i puno lijepih dogodovština, to sigurno je. Da, ja se nadam da će ovo uspjeti. Da. Poslovni kontakti su tu najbitniji, zato se i sajmovi održavaju. Prodaja nije toliko bitna koliko sama reklama da ljudi čuju za nas i neka je krava da nam ostanu vjerni kupci koji nam dolaze kupovati proizvode. Pa da pače, na takvim manifestacijama, upravo mi i danas s tim mednim doručkom i degustacijom mednih proizvoda stječemo nove prijatelje, nove kupce i
potrošače u konačnosti naših pčelinih proizvoda. Mi smo proizvodni obrt, bavimo se izradom predmeta, ukrasnih i uporabnih predmeta od drveta. Na tržištu smo već jedno 11 godina poslujemo. Evo, svake godine smo prisutni na ovom sajmu u Zaprešiću, pokazalo nam se jako dobro, tako da se ovdje predstavljamo ovom dijelu naših klijenata i svake godine imamo stvarno uspješan nastup. Ovo je tu naš Zaprešički, dosta dobro se drži sa posjećenošću i to. Iako mi izlagači da bomo tu, da se bu neko, da bude tu napravio neki posao, da je prodal nešto, da odmah dobi, to je jedino da malo prezentiraš, pa se neke naknade kupac koji javi, da se može proizvod plasirati. Ako ga imaš doma u podrumu ili negdje u proizvodnoj hali, nisi ga pokazal nikome, ljudi niti ne znaju i ne bude ju kupili. Ovako ipak se nešto se događa. Pa ovako, sajam ko sajam je prezentacija. Ajmo reći samom Zaprešiću i okolici. A što se tiče drugih vidova, da, to je Facebook, Instagram, klasično, marketinški odrađeno, jel'a? Tu su nešto, možda neke druge opcije, ali uglavnom sam ko sam je u redu i lijepo se pokazati. Mislim da sami posjetioci doživljavaju to kao jedan lijepi događaj. Pa isplativo je apsolutno, zato što prije svega vidi se kupci s kojima surađujete dugo godina ovdje, ipak mi smo na području koje je u blizini Zaprešića, pa većina ljudi koji ovdje dolazi su naši stalni kupci, vjerni kupci, ipak, znači, barem se počasti te ljude, popriča se s njima, sad da se financijski nešto ekstra isplati, da se proda jako puno toga, ne, ali isplativost je sigurno održavanje veze sa stalnim i vjernim kupcima, da. A kako bi se na nove izazove što lakše i bolje odgovorilo, Zagrebačka županija kao i Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta najavili su niz mjera i zakonskih regulativa kako bi pomogli poduzetnicima i obrtnicima. Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta određenim zakonskim regulativama čini sve da poslovanje učini što je manje moguće opterećujući. I zapravo sad smo negdje pri kraju donošenja velikog paketa ukidanja parafiskalnih namena i administrativnog rasterećenja koje ćemo predstaviti hrvatskoj javnosti, prije svega poduzetnicima, krajem ove godine. Tako ću ovdje sada najaviti da smo započeli s isplatom naših potpora za poduzetnike i obrtnike u iznosu od rezerviranih i planiranih sredstava u proračunu u ovom trenutku 5,3 miliona kuna, da smo na naše javne pozive primili gotovo 270 prijava i da ćemo do kraja godine osigurati dodatne sredstva u našem rebalansu te isplatiti potpore za sve one projekte koji su pozitivno ocijenjeni i zadovoljili naše uvjete. No kakva su stvarna iskustva gospodarstvenika i obrtnika u suradnji sa ministarstvom, županijom i gradovima, te kakva imaju iskustva sa natječajima koji su raspisani od strane dotičnih? Suradnja sa županijom je jako dobra jer svake godine recimo svi pčelari dobivaju poticaje za lijekove u 100%-tnom iznosu, a dok za tehničku pomoć, to je za nabavku repromaterijala, dobiva se 80% od, s tim da je sad novina da korisnik tih poticaja ne mora imati otvoreni OPG, bitno je samo da ima registrirani pčelinjak i da je u evidenciji da ima pčeline zajednice. Da uspješno surađujemo evo i sa gradom našim tu Zaprešićom i naročito sa županijom. Nažalost, mi imamo neka negativna iskustva, mi smo u nekom gapu između, znači, velikih i malih i veoma nam je teško dobiti poticaje. Bili smo na par natječaja, nažalost odbijeni smo, ali evo nadamo se da će nam to olakšati sljedeće godine pa da ćemo moći sudjelovati u ostalim natječajima. Obzirom da smo mi obrtnici grada Zagreba, znači mi smo koristili poticaje koje daje grad Zagreb ovoga u poticanju malog obrtništva. Trenutno nismo u nekom sustavu poticaja i potpora, ali imamo pozitivne iskustva što se toga tiče kad smo trebali koristiti. Što se tiče apliciranja na te ovoga natječaje, imali smo stvarno pozitivna iskustva i sredstva koja smo tad primili pomogli su nam, znači, da poboljšamo, proširimo asortiman, proizvodnju, uložimo u strojeve koji su nam potrebni i stvarno smo bili zadovoljni.
Kada se na kraju sve zbroji i oduzme, sajmovi možda više nisu kao nekad stara sajmišta, ali su i dalje vrlo važan čimbenik za plasiranje proizvoda i upoznavanje s kupcima istih. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja!